Svijenjeni gledatelji, hvala su simarija Kroz liturgijsko vrijeme došašća gledate ciklus emisija kojima se pripremamo za Svetkovinu Božića. S dobro poznatim vam gostom, suprugom, ocem, vjeroučiteljem i trajnim džakonom Sisačke biskupije, Vjekoslavom Uvalićem, danas razgovaram o svetom redu džakonata. Gospodine Uvaliću, hvala su simarija Marija. Uvijek hvala. Na kraju smo od ciklusa emisija o Došašću, u kojima s vama razgovaramo četvrtu emisiju redom Govorili smo o obitelji, o očinstvu, vjeroučiteljskom pozivu, a danas bismo voljeli da nam približite red džakonata. Naime, zaređeni ste za džakona već 13 godina, dakle primili ste prvi stupanj svetog reda. Kad ste i kako doživjeli poziv da budete džakoni? Pa evo, bilo je to prije svojih, iskreno 20 godina, kada je, ajmo reći, inicijativa u, u, u samome meni započela još nakon domovinskog rata, bolje reći, iako potječem iz vjerničke obitelji, ali uvijek je taj nedostatak naše vjere, traži uvijek dubinu. Što je Bog, gdje je Bog, kako vjera, kako život, kako to sve teče, liturgija, crkva, život, sve to pomalo čovjeka zanima ali nikako zato stići vremena, nikako zato dati dovoljno pažnje. I ono što uh, nakon Domovinskog rata dolazi evo svojevrsno kada dobijete poziv zapravo u sebi jer ja sam prvotno imao želju postati svećenik. Međutim, u mojem prvom razgovoru tada još živim i cijenjenim velikim profesorom Tomislavom Ivančićem a još je tada bio u službi župnika da kažemo župnika na prvoj crti a sadašnjim sisačkim biskupom vladom košićem kad sam htio razgovarati za evo službu da, da, da želim biti svećenik i to on me preporučio tada profesoru ivančiću i kaže odi ti s njim razgovaraj pa ćeš vidjeti što je što on misli o tome i tako ja sam to kakav jesam po naravi odmah sjeo na vlak u Caprak, u Sisak i, i otišao k profesoru. On me saslušao. Ja nisam dobio ono od odgovora što sam htio ili nisam bolje prepoznao i čuo. Vratio se doma kao i mnogi polurazočaran i međutim on je meni rekao a, svojim riječima idi ti Bog ako tebe želi za sebe on će sve učiniti i on će tebe uzeti k sebi. Međutim, vrijeme ono kako odmiče, ja sam se evo ipak oženio, ali već je tada započela, prvi tragovi su započeli e, Zagrebačke sinode. I tad već u mene nešto drugo se mijenja. Ja još uvijek osjećam u sebi, ženiš se, a znaš da si htio biti svećenik. I sad to u čovjeku lomi. Evo, to su ti prvi koraci bili. Da biste bili zaređeni za džakona, s tim se morala složiti i vaša supruga. Kako je ona to prihvatila tada, a kako to prihvaća i danas? ona to odmah nije ni prihvatila, lomila su se koplja. Ja kad sam nju napravo zaime, naime upoznao, a tada sam još bio hrvatski vojnik u Zadru, taj put obraćenja, ajmo reći tom smjeru da se i oženimo jer sam zaista nismo dugo ni hodali kao zarušnici, bila je atraktivna, bila je prekrasna, zaljubio se, čovjek se, mladin se zaljubio, bila je prekrasna. Supruga, odnosno djevojka, tad, sad žena, i sad je ona prekrasna. Kad sam došao do ideje, odnosno želje, pozive da kažem, da želim postati đakon, njoj je to bilo sumljivo. Jer i ona dolazi isto iz obitelji vjerničke, dolazi s rodstvom je zajedno sa, iz obitelji biskupa Franje Komarice, Međutim, sve je to nešto novo zapravo na tragu. Trajni džakoni u Hrvata, to je bilo novina. Tada i, i normalno, ona se već tada misleći u tome svijetu, što će se dogoditi ako se on zaredi, ode on u sakristiju, njega nema, ko zna što će se dogoditi. Međutim, s vremenom, evo kako je započela formacija, kako je to sve tijek trajao, naravno da se i ona u tome smisla, ajmo reći, popustila svoje i e, bolje reći došla do pravog proviđenja da vidi zapravo da taj smjer nije onako individualno promatrajući da ne ide u krivo. I došlo je do pravih plodova da je evo, nakon tolike godina zapravo vidjela da stvarno ta služba ima sasvim drugo značenje nego ono što je ona mislila. Možemo li definirati, odnosno odrediti granice džakonskog posla, odnosno poslanja? Što on to smije, odnosno ne smije u poslanju crkve? Teško je to sad definirati. Kanonskim odredbama jasno se zna što to džakon rimske majke crkve može činiti uz podjelu sakramenta krštenja, može naravno sudjelovati kod svete uharistije, navještati evanđelje, propovijedati evanđelje i propovjedati na homilirati na, na, na svetoj misi, dijeliti sakrament svete pričesti, pričešćivati, sudjelovati kod sakramenta ženitbe, Uh, voditi obrede sprovoda, blagosivljati obiteljske domove, obitelji, uh, razne sakramentale, uh, ne znam ja sve vrste blagoslova uh, pripremati zaručničke tečajeve, mlade zaručnike, pripremati roditelje za krštenja njihove djece i tako dalje. Dakle, toliko pastorala, odnosno kateheze za prvopričestnike, krizmanike u župnim zajednica. Mislim, posla na njivi Božjoj toliko ima da džakon po sakramentu svetog reda prvog stupnja ima posla preko glave. Ali da se ne dogodi problem u vezi toga škrtosti jer đakoni su danas potrebni jako crkvi iz razloga što, što pastoralnostno posla u crkvi ima zaista puno, mnogo je zvanih malo odabranih, a posla jako puno treba. Jer đakoni su potrebni odnosno kao prvi suradnici biskupima. A s obzirom da danas župnici imaju toliko posla, a nemaju kapelana odnosno župnih vikara, onda su đakoni ti koji trebali bi toliko pomoći župnicima i biti kao prvi suradnici, ja tako reći, koji mogu pomagati i biti od koristi. Rekli ste nam što se džakon smije i može, a što je s onim što ne smije i ne može? Pa džakonu kao prvom stupnju o, svetog reda ne može imati samu prijetvorbu, jer ne može imati, a to je predviđeno za prezbitera i episkopa, biskupa. O, a uz to ne može, nije mu dopušteno sakrament svete ispovjedi zbog i sakramentom bolestičkog pomazanja, jer je usko vezano samim time kao sakramentom. A ta dva sakramenta, ajmo reći tri zapravo, ne može džakon vršiti kao takvu. Koliko zbog svoje službe, zbog svog poslanja i pastoralnih zaduženja izbivate iz kuće? Koliko ste prisutni u obitelji? Imate li podršku u obitelji? Ako me pitate osobno, ja puno izbivam iz kuće. Možda je neugodno i ja nije možda lijepo i pitati vas, ali na svome poslu kao novinar, kao pa zapravo ko to danas ne izbiva iz svoje kuće ako radi posao s obzirom u društvo u kojem se danas nalazimo i vremenima, svi mi danas izbivamo iz svoga obiteljskog doma jer je nužno i potrebno zbog egzistencije za svoju vlastitu obitelj. No to možda pokaz kad se nekad čini da to nije potreba, pa se možda time i pravdamo. Ali Gospodin nas poziva na to. Budimo iskreni. Ne možemo se ni zabiti u vlastiti dom i neku svoju toplu fotelju ili obiteljski neki ambijent, pa to promatrati nešto, jer nismo u toj ulozi. Pa čak i starije osobe, svećenici, biskupi, pa pape, pa patriarsi, stariji prija nas, koji su imali toliko godina služili, su do zadnjih izdisaja svojega, ostavljajući obitelji, navještajući Božju riječ, kojima je zapravo i služba i prvina kao takva da navještamo, pomažemo u službi u, u, u karitasa, u službi Božje riječi, navještanja, u službi bolesnih, napuštenih, gdje su džakoni imali baš te službe, pogotovo krštavanja, da se krste, ne znam ja, obraćaju ljudi baš zbog toga. Podrška obitelji. Podrška obitelji. Na različite načine, obitelj je zapravo, je ta koja mi je dala zapravo svojevrstan, ajmo reći, vjetar u leđa, jer ja ne bih mogao to raditi zapravo sam po sebi da nemam taj vjetar od njih. Oni su pristali na to. Ja neću reći na način da su morali. Sve to čini znak ljubavi. Mislim, često to bude i šala s naše strane, ali znali su na što pristajem. Gospodin je dao milost i ljubav i snagu i supruzi i djeci i nakon ovih godina službe vidjeli su zapravo da to ima smisla, da to donosi plod kroz boži blagoslov, to što činiš za gospodina, gospodin ti uzvrati na način da to oplodi u obitelji kroz zdravlje, kroz radost, mir i tako dalje i tako dalje. Rekli ste da džakon ima puno posla u pastoralnom djelovanju crkve da u prvom redu pomaže biskupu ali ipak više svećenicima koji su sami na župama nemaju župne vikare. Mislite li da će možda u budućnosti u crkvi biti više ređenja laika za đakone. Pa ja sam uvjeren moje osobno mišljenje da hoće. Pa evo i u našoj Zagrebačkoj metropoliji, ponovno, ponovno je zapravo započela formacija trajnih džakona, ne samo što nas već ima, koliko već poznajem, 20 dvojica, trojica u našoj domovini Hrvatskoj je zaređeni trajnih džakona, ali ovdje u našem okruženju metropolije ponovno je započeo, reći, postupak poziva oni koji ispunjavaju uvjete kao takvi za službu trajnih džakona. Ja bi, moje osobno mišljenje, neka se niko ne ljuti na to, ali Uvijek je dobro da je neko ko ima, ko osjeća poziv, naravno tu postoje zato duhovnici, crkveni učitelji i oni koji su, ajmo reći, prozvani od strane crkve da mogu ocijeniti ko može biti džakon, ko ne, ko zadovoljava uvjete kao takav. Ali ja bi sad, ne zbog svoje osobnosti, nego volio da u svakoj drugoj, trećoj kući bude džakon iz razloga da može ponijeti taj teret, i crkve i zajednice. Ne zato da se to namnoži kao broj, kao takva. Ne, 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 nipošto. Nego zbog same službe. Pa vidimo da se sve to osiromašuje u smislu da je da, da, da oskudijevamo. U duhovnom pozivu. U duhovnom pozivu. I, I ta osiromašenje zapravo pokazuje koliko je potrebno jednih drugih. Jedni, jedni od drugih i jedni za druge a to nam je zapravo evo, pomoć jedni drugima. Jer lakše je župniku kad vama župnik kaže, odnosno ja to osjećam radost, radost Božje milosti kad župnik kaže Đako ne bili ti obavio sprovod ili učinio sprovod, a ja ću se pripremiti za misu. Pa tu osjeti da taj predivan kompakt zajedništva, zašto ne, ti napravi ono što možeš, a ti napravi ovo i tako dalje. Dakle, to je ta svježina. A zašto to ne bi tako svi župnici djelovali? To sam uzelo samo jedan primjer. A tako i na svim drugim sakramentima ili pastoralu koji je potreban župnik. Vi ste li vjernicima, laicima koji osjećaju duhovni poziv, ali s druge strane imaju i poziv da osnivaju vlastite obitelji, preporučili red džakonata? Što mogu očekivati i na što moraju biti spremni? Božjemu se pozivu treba uvijek javiti. Ajmo reći, hoćemo biblijski. Samuele. Samuele. Dakle, Bog poziva od Samuela i drugih patrijarha, starozavjetnih tekstova, novozavjetnih i tako dalje. Bog poziva čovjeka. Pa je evanđelski tekst, mnogo je zvanih, malo je odabrani. Pokušaj, odi, ali javi se, idi, idi, redom. Nemoj ići izvan reda. Mi imamo, crkva naša katolička ima savršen, prekrasan taj svoj jedan povijesni dio gdje ima taj jedan izbor k tome putu pa odi prvo javi se svome župniku pa javi se deklarirano crkvenim naučiteljima profesorima odgojiteljima pa vidi taj slijed što ćeš završiti od škole teologije filozofije dakle to će se nešto posložiti pa moli gospodina za milost duha svetoga moli sa suprugom sa svojom djecom dakle bog nikad nije škrtario u tome smislu hoće ti darovati to jer ako ti to želiš tebi će to bog dati i zato ja sam uvijek mišljenja da javite se svi vi koji to osjećate nemoj ići na svoju kartu ako ideš od strane interesa ili nešto što te vuče egzistencionalno ili nešto što ti misliš da ćeš iz toga izbaviti neku, neku ekonomsku dobit dalje, to neće proći to je kratkog vijeka i to će se stablo posušiti ali Daj ono da učini sve prvo za gospodina, a ti ćeš kruha i, i, i ulja kao kod Ilije imati uvijek. Kao džakon ste i dušobrižnik za hrvatske branitelje. Kako je do toga došlo i što radite s tom populacijom? Pa zahvaljujem dobrome Bogu, evo i biskupu našem vladu Košiću i, i sadašnjem ministru hrvatskih branitelja Tomi Medvedu, koji je o Božijom providnošću, što je on to vidio, u meni, Bog sam dobri zna i sam ministar, kad je ovdje još tamo 2018. ili 2019. sad ne znam točno, zaboravio sam i datum, znam da je bilo ovo zimsko doba, otvarao spomen obilježje ovaj, slomjene golubice na, na stratištu gdje je pronađeno spomen obilježje grobnice naših poginulih branitelja i civilnih žrtava na smetlištu ovdje kod nas gradskomu. I evo, tada je došla odluka, odnosno njegovom, njegovom željom ili osobnošću, koji je poželio da Ministarstvo Hrvatskih branitelja ima vlastite dušobrižnike. Dušobrižnika baš za branitelje. I od tada se ta ideja, ajmo reći, pronosi i tada sam već imao ugovor sa ministarstvom gdje sam prošao s njima nepune tri godine i onda sam bio i obolio malo i tako dalje, zbog svojih vlastitih zdravstvenih problema sam se i povukao i Djelovao sam na druge načine, ali opet stalno cijelu nekakvu inicijativu prolazim zajedno s braniteljima. Sosjećam s njima, možda i zbog toga što sam i sam prognan kao takav, dolazim iz Banja Luke, iz Bosne i Hercegovine, pa imam tu jednu što ja znam dozu empatije prema, prema njima koji su to nešto prošli ali slušajući tu njihovu tragediju i obitelji i ono što su sami prošli kroz njih i što sam čuo zapravo od njih prolazeći od os, njihove osobnosti pa njihovi članove obitelji supruga djece to je jedna kalvarija koju ne smijemo nipošto zaboraviti ili ostaviti negdje po strani jer to što su ti ljudi prošli bojim se da to sve danas ide polako u zaborav pa ja zato i zahvaljujem dobrom bogu i želim Neću reći podići, nego dati pažnje tim ljudima, jer često su puta ostale samo mrvice njima, a volio bi da im ipak se više podari pažnje, osim svijeća i vijenaca koji im se polaže. Pred nama je Božić. Kako se vi osobno, odnosno vaša obitelj, pripremate za ovu svetkovinu? Kako pak vjernici u vašem kraju, u Sisačkoj biskupiji, postoje li neki običaj, neka posebna tradicija? Poznavajući, ajmo reći, domaće petrince i tako dalje. Upoznao sam velik broj dobrih ljudi, naravno čovjek prođe sve i svašta kroz život, uh, ali upoznaš tako i lijepi stvari koji, koji su, pogotovo evo os, onoga slijeda, što slijedi klasično unošenje bora u obiteljski dom, na badnjak, ne znam ja, kićenje, bora, jasnica a pa to sad dođe da kažem, onda, onda se unose baš onda se unosi domaćin unosi slamicu ide onda posebno idu, idu pjesme koje oni imaju ovdje tradicionalno, ja govorim sada za petrinju posebno petrinci su jako, jako bogati s tim ovaj, svojim tradicijama tu je evo naučio sam neke stvari od profesora rizmaula tu koji je profesor ovaj, povijesti i tih domaćih, domaćih aktualnosti ali to su većinom ovi stariji petrinci koji su ostavili te svoje Ovaj, uspomene koje su baš bogate. Čovjek tu ne može griješiti duše. Ovaj, pa to evo, ti mlađi neki još uvijek nešto su zadržali do neke srednje dobi. Ovi ovaj, mlađi to već malo preskaču, da tako budem ostali onom klasik ovaj, o, o, tradiciji, kićenje bora i jaslice i tako dalje. Više se očekuje što će Isus mali donijeti pod bor i tako dalje. No dobro je i to da nestane, da i to ne nestane, samo da ostanemo, evo, više ajmo reći u toj tradiciji duha, mira i zajedništva. Ja sam više upravo da gradimo to zajedništvo, da se to ne raspe u obitelji. Gospodine Ovaliću, koja je poruka Svetkovine Božića? Koja je to poruka koju bismo danas mogli aktualizirati s obzirom na vrijeme u kojem živimo? Božić, mali bog, a tako velik čovjek, bogo čovjek. Bog nosi sa sobom mir. Sin Božji se treba roditi, donijeti nam radost, nosi nam radost, nosi nam ljubav, nosi nam plemenitost, nosi nam božansku sreću. Nosi nam toplinu, nježnost, zajedništvo, a osobito onaj istinski nebeski mir, ta vertikala božanskog mira je danas na poseban način potrebna, uvijek je potrebna. Mi smo siromašnim mirom, a danas s obzirom na ove tragedije koje se događaju u svijetu Rusije, Ukrajine, Izraela pa i na drugim mjestima svijeta, a i ovdje kod nas, u našim mjestima kroz tra tragedije potresa, korona, različiti bolesti, raz, ajmo reći rasula između obitelji, napuštanja vlastitih obiteljskih domova, različitih bolesti, raseljavanja naše domovine. Traži mir. A zašto? U miru leži mudrost, ajmo reći. Jer ona donosi da prvo sjedneš, da razmisliš što je to dobro, jel činiš pravi korak. A to Bog nosi sa sobom. I zato da kad taj Božićevo bude zaista u srcu svakog od nas onaj vrhunac i pobjeda svakog zla da rasvijetli to božansko malo svjetlo, rasvijetli svaku tamu u srcu svakog čovjeka. I to donosi puninu izvršenje zadatka onoga kršćanina koji je svjetlo ovome svijetu. Gospodine Uvaliću Božiće, svjetkovina Isusova rođenja, vi ste se u svojih 50 godina nekoliko puta iznova rađali. Naime, hodali ste e, na rubu, na tankoj granici između života i smrti. Gospodin, kao da s vama ima još nedovršena posla. Prolazeći kroz život e, svojevrsno pandemijom koja je iza nas, hvala dragome Bogu, nadam se da se više neće pojaviti tako nešto slično, e, dotaknula me ta korona, ali nazovimo tako, i Ležao sam u bolnici, pa doživio sam i respirator, gdje sam evo, došao u to stanje da sam dotaknuo kraj, ajmo reći, ljudskog života, ali ne svojim riječima, nego riječima liječnika koji su rekli da je završetak, kraj priče. Kad vam to neko ne odma, nego poslije potvrdi i kaže, pa znaš ti kojem si ti situaciji bio, znači ti si bio gotov, tebi su stali svi tvoji organi, ti si bio gotovo kraj priče. Vama se tek onda povrati zapravo slika zdrave razuma, kada se onda proradi i kaže, Bože dragi, je li to moguće da si ti iz ničega, više od mrtvog tijela, vratio se duh ponovno u život. Ali to nije jedno, to, to je tek nakon godine nešto dana, ponovno dobijete opet tešku bolest, encifalitisa, opet me iz tog nekoga potpunoga kolapsa znači nešto što je kraj priči, opet po uvjerenju liječnika, jer ja nisam liječnik, pa ne znam to što je, iz tog mrtvila vrati vas u život. Pa onda sjedeš, evo, kao sada, i staviš to sve opcije na stol, i zašto se pitaš, pa gospodine, pa što ti zašto želiš od mene? Pa moguće? Ne, onda vidite stvarno da je moguće. Gospodin daruje i uzima. Daruje i uzima i opet daruje. E sad kad će opet uzeti, što to želi napraviti njegove volja? Naše najčešće božićne čestitke su sretan Božić, blagoslovljen Božić, čestit Božić. Evo, kako bismo si mogli čestitati Božić? Kako bi to bilo ispravno, iskreno, prijateljski, vjernički? A ne samo dvije riječi. Oh, pa ja to uvijek malo duže, ali što ja mogu... Evo vi dajte jedan primjer pa možete onda i našim gledateljima čestitati Božić pa kako bi to mogli izgledati. Pa ja bi to evo ovako, neka ti se rodi mir, neka ti se rodi radost, zagrlio bi čovjeka, neka ti se rodi ljubav da svijetliš punim srcem, punom snagom, punim životom, sad ti je prilika, iskoristije, je, sretan vam Božići gospodine uvaliću stigli smo do kraja četvrte emisije u ciklusu emisija kroz došašće hvala vam na sudjelovanju nahranili ste nas i riječi u božjom ali i napunili duhovne baterije brojnim vašim svjedočanstvima kroz protekle četiri emisije vama i vašoj obitelji želimo blagoslovljeno isusovo rođenje i u vašim srcima i u vašim dušama i obilje mira sretan vam božić Hvala lijepa i vama također, svako dobro, dobro je vas gospodin blagoslovio i vama sretan i blagoslovljen Božić. Dragi gledatelji, u ime Ureda za pastoral u medijima Varaždinske biskupije želimo vam sretan i blagoslovljen Božić, mir vam i dobro.